Evo sljedeći zadatak. Izračunajte valjanost ovog zaključka metodom reduktio ad absurdum. Ovdje imam jedan složeni zaključak koji ima dva uzroka i dvije posljedice. I onda u drugoj premisi tvrdim da se nisu dogodili uzroci i zaključujem da se nisu dogodile niti posljedice. Evo ja ću vam odmah otkriti, a to vjerojatno vidite i sami. Nemam pravo tako zaključiti. Navest ću jedan primjer. Ako zaljevam travu, trava raste i ako gnojim cvijeće, cvijeće raste. I onda u drugoj premisi tvrdim niti zaljevam travu, niti gnojim cvijeće i zaključujem da onda niti trava, niti cvijeće rastu. Zašto nemam pravo tako zaključiti? Zato što se posljedice mogu dogoditi i zbog nekog drugog uzroka. Dakle, šta mogu očekivati? U rješavanju zadatka krećem od toga da je ovaj zaključak nevaljan. Ukoliko pobijemo tu pretpostavku da je nevaljan, time smo dokazali da je zaključak valjan. Budući, evo sad sam to otkrila, zaključak je nevaljan, mi nećemo pobiti tu pretpostavku od koje polazimo da je on nevaljan, nego ćemo lijepo sve posložiti na kraju. I pošto nismo pobili da je nevaljan, time smo očito dokazali da je on zaista nevaljan. Evo prvi korak. Upisat ćemo sva tri suda odvojeno. Dakle, prva premisa, druga premisa i konkluzija. I sljedeći korak će biti da upišemo istinu za dvije premise i neistinu za konkluziju. Jer pošto krećemo od toga da je zaključak nevaljan, on je nevaljan ukoliko su mu obje premise istinite, a konkluzija neistinita. Evo, upisali smo. Dakle, prva premisa, njezina zadnja operacija je ova konjunkcija, tu ću upisati da je ona istinita. Druga premisa, njezina zadnja operacija je ovaj minus ispred zagrada, pa ću tu upisati da je ona istinita. A konkluzija, njezina zadnja operacija, upisujem ispod zadnje operacije, je ovaj minus ispod zagrade. Šta ću sad raditi? Kao treći korak, najbolje da riješim drugu premisu. Zašto? Zato što ako je ispod minusa istina, to znači da ono što je u zagradi, na što se taj minus odnosi, će biti neistina. A ako je to neistina, onda ta disjunkcija, onda znam da su mi i oba člana disjunkcija neistina. Tako ću dobiti P i Z. Sad ću u prvoj premisi upisati pod P i Z da su neistini. To mi je četvrti korak. I onda mogu upisati, da vidimo što sam sad stavila. Da. Počela sam rješavati prvu premisu. Dakle, pošto mi je ova konjunkcija istinita, to znači da su oba člana, obe zagrade istine, pa onda upisujem ispod hipoteza. Znači, ove dvije hipoteze u dvije zagrade su istinite. E sad, šta ću sa ovim Q i sa B? Hipoteza je istinita, prvi član je neistinit, što znači da drugi član hipoteze može biti i istinit i neistinit. Pa ću se prebaciti na konkluziju da vidim da li ću možda tu doznat vrijednosti od Q i B. Dakle, ovdje mi je ostalo da riješim šta je Q, šta je B u prvoj premisi, a u konkluziji također imam Q i B, pa idem vidjeti tamo mogu li tu možda doznat koje su vrijednosti od Q i B. Dakle, ovaj minus je neistinit, što znači, on se odnosi na zagradu, što znači da ovo u zagradi je istina, suprotno od neistine. Ova disjunkcija je istinita. E sad, disjunkcija može biti istinita u više slučajeva, ali barem jedan član mora biti istinit. Ja ću uzeti da mi je Q istinit, a ovaj drugi B može biti i istinit i neistinit. Dakle, barem jedan je istinit. Pa ću onda upisati ovdje u prvu premisu da je Q istinit, a ovaj B ovdje mi može biti i istinit i neistinit. Evo, riješili smo sve do kraja, cijeli red. Naštimali smo obje premise i konkluziju. Ovo ovako može. Nigdje nismo naišli ni na kakvu grešku.
Nema nikakve nelogičnosti, što znači da nismo pobili početnu pretpostavku, a krenuli smo od toga da je zaključak nevaljan, što znači da smo potvrdili da je on zaista nevaljan. Evo, nigdje nema greške, zaključak nije valjan jer nismo srušili početnu pretpostavku.